Bila jednom jedna djevojčica koja je voljela nositi svoju crvenu kapicu. Svi su je zvali Crven kapica. Jednoga dana majka je veselo pjevale. Crven kapica je išla samo ravno, no na stazi je naišla na velikog, strašnog vuka. Je virio vanan, bili su neki veliki zubi. Svejedno baka je bila baka. To je morala biti baka kad je ona. Vuk je negdje daleko, daleko u šumi. Laku noć, djeco. Jednoga dana, ne tako davno, na šumskom proplanku pokraj rijeke, jedan je kamion smećem zatrpao jelu. I sve oko jelu. Kad je to učinio, polako se udaljio. A iz guste šume pojavili su se Vuk i Lija veselo pjevajući. La la, la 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 la. Pa to bi trebalo biti to mjesto. Da, sova huče. Tu je njena kuća. A i Medo je rekao, na proplanku kod male jele gdje stanuje sova. Kažu mi svi, Vuče, kriv si ti, i tebe treba iz šume otjerati. Svi samo na mene viču, psi laju, a ovce Gricko nije bio omiljen među ostalom djecom u šumi. Baš kad je završila, stiže mali vuk Gricko. Društvo, što se događa? Želio je znati čime se to cijelo jutro bave njegovi prijatelji. Sova brzo reče, imamo poklon za tebe. Zubićima je grickao samo svoje jelo, a Gricka su ponovno svi zavoljeli. Na kraju malog sela, u maloj kući, živjela je baka Mara. Baka Roza živjela je u velikoj kući. Na ulazu u šumu nalazilo se zeleno jezerce. Mara je bila dobra srca i voljela svoju prijateljicu. Ogledalce, ogledalce, najljepši tko je? A ogledalo bi uvijek odgovaralo. Ti si kraljice najljepša na svijetu. Patuljci su inače kopali u velikom rudniku i tražili zlato. Ko je? Kaže Snjeguljica. Ja sam, dobar dan. Imam lijepe jabuke. Sve dok jednog dana nije naišao princ. Evo ih i dan danas. Pjevaju. Laku noć. Jednom davno. Toliko davno da se jedva toga sjećam, ali u tom trenu, baš prije treće vile, začuje se nekakav prasak. I zagrmi, i zasijeva. Vrata su bila jako privlačna, a ona jako znatiželjna. Popela se do vrata i lagano ih gurnula. Gle, otključana su i oko dvorca. U godinama koje su slijedile, izraste čvrsto i gusto granje, koje je na sebi imalo trnje. On se sagne i poljubi je, a ona se sretna probudi, zagrli ga. I cijeli dvor živne. I zato ti želim laku noć. Bio jednom jedan mali zmaj. Mali zmaj postaje jako tužan. Protrljao je oči. Nikad prije nije vidio ta vrata. Nisu bila ovdje jučer, obavijena šarenom biljkom čiji su se listovi presijavali na sunčevoj svjetlosti. Prošao je kroz vrata. Što sada? Potražio bi čarobna vrata, našao svoj mir i uživao u prirodi.